pitanje se odnosi na sredstva koje smo na prošloj sjednici odobrili za Dom zdravlja Primorsko-goranske županije u iznosu od nekakvih preko 7 milijuna. Zanima me što se s time dogodilo i da li se tamo situacija na bilo koji način stabilizira. Znamo da imamo veliki problem sa liječnicima obiteljske medicine. Hvala. Hvala. Odgovorit će pročelnica Đulija Maletesinić. Izvolite. Sukladno kao što smo i zadnji puta komunicirali kad je bio tu i dr. Bresan koji je član stručnog vijeća, doista na upravnom vijeću ustanove kao najvišem tijelu upravljanja donesen je prijedlog mjera održivosti poslovanja gdje se doista stanje u smislu problema financijskog rezultata i prijeteće nelikvidnosti ustanove doista misli uravnotežiti u budućem razdoblju. Tako da evo, zahvaljujem na odluci da se ta sredstva doista jesu raspoređena Domu zdravlja, on doista će ih sukladno odluci isto tako za likvidnost svog poslovanja i utrošiti. I vjerujem da će se sukladno donesenom programu mjera doista ustanova uspjeti uravnotežiti svoje obaveze u smislu rashoda i primanja. Vezano za problematiku specijalizacije opće medicine, ustanova se javlja, Ministarstvo zdravstva je pozvalo sve naše ustanove dostaviti svoje prijedloge raspisivanja natječaja za specijalizacije u okviru programa MPPO-a Ministarstvo zdravstva koje je otvoreno do kraja ove godine. Tako da je to doista jedna prilika i ona očekivana što smo svi se veselili da će sa nacionalne razine biti financirane specijalizacije. Nadam se da će to biti sada i praksa i u buduće. Evo, zahvaljujem za dodatno pojašnjenje. Ako niste zadovoljni s odgovorom, možete, ali da to ne bude rasprava, nego ako nešto niste zadovoljni. Ne, ali samo me konkretno zanima zapravo koliko će se broj tih specijalizacija tražiti, jer je, koliko ja imam informaciju, naša županija tražila puno manje nego neke druge, pa me zanima da li će taj broj biti sukladan ovo što će trebati zapravo pokriti u našim ambulantama. Znači, broj koji će nedostajati u roku od 2-3 godine je ogroman, tako da me zanima koliko se zapravo traži. Hvala. Može sad, može pisano, kako... Ono što želim s vama podijeliti, jednu dobru vijest, da je naša ustanova prepoznala budući nedostatak kadra i specijalista, pa je već 2020. Upravo taj period kada je objavila znatni broj novih specijalizacija, to će biti unatrag prepoznato od strane Ministarstva zdravstva, tako da ćemo moći zadovoljiti buduće potrebe za kadrom. Upravo je to tema i posebne tematske sjednice županijske skupštine koje izradi i vjerujem da će biti, evo, nakon gospodarstva predmetom posebne tematske sjednice županijske skupštine gdje će se točno po vrsti medicinskih specijalnosti i prikazati potrebe. Tako da Dom zdravlja će u okviru onih što je Ministarstvo zdravstva dalo po županijama i po vrsti specijalnosti odlukom svojom što je prihvatljivo upravo tako i aplicirati.